Bok ljudi, čekaj da ovo namjestim nekak. Evo me u autu, idem pokupit nekog, vama jako poznatog. I onda idemo na avanturu. Halo, da me čuješ? Pa kako je? Pa vidje, pa di si ti? Pa ja me u centru, tražim te pol sata već, di si? Pa ja sam tamo di sam ti rekao da bi, tamo di je samo jedan bor. Di si? Tamo di je jedan bor, di je samo jedan bor. Samo bor! Second hand 45 kuna. Buraz, di ste hipsteri grada Zagreba? Ajmo, klošari! Evo, gdje se nalaze najbolji Kremšnita u Samoboru? Kod Livadića. Gdje se to nalazi? Na trgu. Na glavnom trgu Samobora? Tako. Slušamo vas i idemo tamo. Hvala Bog. Hvala. Prosti, jak se zoveš? Hrva, idemo Hrva iz Samobora, lijepi mladi dečko. Sad mi ti reci di su najbolji Kremšnita. Koliko ja znam, Oprosti? Prolaz je li to kod Livadića? Blizu, blizu. Mislim isto je na trgu. Okej, prolaz, jedno. Može, hvala ti. Hvala ti Hrvoje. Imaš super psa. Mali beagle. Prolazu. Ne, ja mislim u Livadiću. Vi mislite u Livadiću, vi kažete? Da, može biti. Znači jedno i drugo je dobro. Dobro, doma su najbolje. Oni su vam baš prave za to. Ne, vi ste fotogenični. No jeste. Nemojte se ništa brinuti. Ti znaš, vi su najbolje. Pa u prolazu. Samo u prolazu. Zakaj su u prolazu najbolje? Prvo zato što su uvijek svježe, zato što imaju pravu mjeru vrhkosti i mekoće i zato što ljudi pričaju da je tamo ipak originalni recept. Da. Super, puno hvala. Kako se zove dečki? Ja sam Vid. Ivan, drago mi je. A ovo je Marko. Ja sam Marko. Bog ni tebe ne poznam. Marko. Sanja. Smijem ovo s tim i nesim, Bog Vid. Gdje su te najbolje Kremšnite? Najbolje Kremšnite su vam tamo, morate se vratiti 500 metara niže pa u centru i pojesti, tamo na glavnom trgu. Kako se zove mjesto? Koliko godina živiš u Samoboru? Nisam je Samoboru. U prolazu ili kod Livadića? Samo smo čuli Livadić i prolaz. Evo, ja znam da su najbolje u prolazu. Prolazu, okej, to većina govori. Može. To je neki konsenzus se lagano stvara. Da, očito ćemo morati ići u prolaz. Ništa, to je to. Hvala vam puno. Super, prvi put da nas je neko prepoznao. Ovak. Jel znaš naši, jel znamo naši ili... Pa daj da se pratimo, kako se na Instagramu? Fotohair. Kako? Fotohair. Evo ljudi, svi pratite Sanju. Sanja Tušek, Fotohair, imaš portfolio, imaš wedding fotografi. Reci gdje su najbolje Kremšnite? Reci u prolazu. U prolazu, na trgu. Blizu fontane glavno. Super. A svi kažu taj prolaz. Ili Livadić ili prolaz. Ne, Livadić ne. Baš ove ženske koje rade, baš te originalne Kremšnite su prolaz. Aha, super. Usluga mi nije naš. Ja sam ušao unutra, dvije konobarice me nisu pozdravili. Mi smo bili u broj 1 po broju glasova u prolazu. Kremšnita je dobra, tako dobra i cijena za zagrebačke standarde džabatela. Tak da... Dobra kap. Thanks. Ovdje se kuži da je više fancy, ono je baš bilo kao... Originalni recept. Da, ono je izdalo više OG, više autentično, a ovo je izdanak malo finije, sad ćemo vidjeti. Dobra je stvar što smo odmah nakon u prolazu trčali ovdje, još mi uvijek pokus one kremšnite ustima, ovo ću jako dobro usporedno napraviti. Baš ko oni degustone u someljeri. Broj 2, numero 2, number 2. Cijena je ista, ali tekstura bitno drugačija. Aftertaste mi je bolje. Prvo ta krema me ispuni mi cijela usta i onda progutam. Ono napravi... Onak, baš mi je... Lijepa mi sjela. Bili smo na kavi sa Ivanom i Sanjom. Jebeni ljudi, njih smo upoznali, njih smo pitali gdje idemo prije, tako da. Sad idemo u treću postaju i treće kremšnite. Srbija. Tu mi Frenica radi, pa smo došli tu posjetiti da vidimo kaj se dešava. Neći ti sjetak, ne želiš neći, ali bar se predstaviti. Ne možeš reći zašto su ovdje najbolje kremšnite, a ne u prolazu? Što jesu, ne znam. Jel zato što ti radiš tu? Ne, ne. Evo neću se ja snimiti u sebi. Osim što ću dobiti dijabetes, više volim hladne kremšnite. I kako su ti joj bile? Broj 1. Broj 1? Kolačić za boli posle. Je, a... Velika je razlika za to što su hladne. I sviđa mi se kora. Kora nisam ni probao. Kora mi se prhka. Jako se lagano, inače je problem kremšnita kaj ne možeš... Inače je problem kaj ne možeš probiti koru i zdrobiš cijeli kolač. Ovo lagano probiš. Neki frajer je lizao sladoled pored mene u WC-u i... Ozbiljno! I ja pitam, pa ne znam Dina će li, ono Dina... I kao, pa kakav sladoled, ono, koji ti je najbolji sladoled, on kaže, slušaj, imaš kao tu neku slatku tvornicu Medenko u Samoboru, daleko najbolji sladoled. Ja kažem, Valora, neću u Samoboru, kaže, onda nećeš dobiti najbolji sladoled. Evo nas, idemo iz Samobora prema Zagrebu, pa onda u Barcelonu. A što se tiče kremšnita, ovak, sve su dobre, nećete ništa kritično fulati ako tiđete u bilo koje od ovih mjesta koje smo naveli. Znači u prolazu to je onak, tam fura ženu s kojom se već dugo godina u vezi, onak, nemate se kaj zajebava, dođete tam i pojeti kremšnitu. Ovaj drugo mjesto, kako se zove? Livadić. Livadić, to je kad imaš, znaš kad ti cura malo neka finija, prvi date, drugi, kužiš, ne možeš otvorat baš neko klošarsko mjesto, onda otvoriš tam. I tam je onak fino izgleda, kao neka polu šminkica, okej. A ovaj Medenko, to ti kad si već u nekoj vezi, kad ti cura nije neka ono bezglava šminkarica, nekad voli onak neke, znaš, malo hipstera i to. E, i onda tam otvoriš, fino pojedeš kremšnit u reda radio si u Samoboru, a onda naruči neki jeben sladoled, ono mrkva i džumbi i takve pizdarije. To su završne riječi, mislim da ste shvatili na šta sam ciljao ovim opisom. I tak, ne znam da sad Marko kaže, kaj god želi reći. Mene užasno boli trbu.